Hoćemo li uskoro morati plaćati više za zdravlje? Hoće li se usluge koje su sada besplatne naći na cjeniku? Da li je to istina i ako je, što će to biti? Pa, kažem, to su temelji razgovora koje će biti kroz narednih nekoliko mjeseci. Dok smo slavili povratak generala i sretan kraj haške priče, počelo je nagađanje oko poskupljenja zdravlja. Zbog 5 milijardi kuna duga u zdravstvu spominju se dvije opcije. Ili smanjenje broja besplatnih usluga ili stvaranje još većeg minusa. Razgovore o rješavanju duga predvodi Ministarstvo zdravlja. A kako oni idu i što nas točno očekuje? Ministarstvo je to odbilo reći, pa su za odgovore zadužili HZZO. Ali sve što su nam rekli jest da još razgovaraju. Veći računi za zdravlje na adresama građana nešto je što čak i piše u Nacionalnoj strategiji zdravstva koju potpisuje ministar Ostojić. U budućnosti se očekuju promjene u obliku povećane participacije građana. Strah nas je jer svi mi u Udruzi hrvatskih pacijenta u upravnom odboru smo preživjeli teške bolesti. I mi smo vrlo često po bolnicama, vrlo često, mogu slobodno reći na dnevnoj razini, vidimo kako ne funkcionira sustav. Blagajna zdravstva ovisi o radnicima. Svaki mjesec kada dobijete plaću, dio nje, točnije 13%, odlazi na vaše, ali i za zdravstveno osiguranje djece, umirovljenika, nezaposlenih. Znači, ako ste za svoj rad plaćeni 5.366 kuna, koliko je iznosila prosječna plaća u rujnu, još otprilike 1.000 ide u blagajnu zdravstva. Za godinu dana to je 12.000 kuna, ali to nije sve. Imaš li dopunsko zdravstveno? Ne. I onda sam razbio glavu pa sam bio u Draškoviću i za dva šava su mi uzeli čudo novaca. Imao sam dopunsko neko vrijeme, ali nisam nikad ga trebalo zapravo. Ne, onda sam mislio da je suvišan trošak. Imam. Prije 10 godina morali smo se pomiriti svješću, liječenje više nije apsolutno besplatno. Prvi put smo čuli za participaciju i dopunsko zdravstveno osiguranje. Plaćamo ga HZZO-u ili privatnim osiguravateljskim kućama između 50 i 130 kuna na mjesec. Ono je činjenica. Mi ga doživljavamo kao obavezno osiguranje, jer ako hoćete danas imati cjelokupnu zdravstvenu zaštitu, vi morate imati dopunsko osiguranje. Inače, izdavanje lijeka po receptu plaćate 10 kuna, specijalističku dijagnostiku 50 kuna, boravak u bolnici 100 kuna na dan. Slično je i u Latviji, kaže nam Aja. Osnovno osiguranje pokriva dio troškova, puno manje nego u Hrvatskoj, a ostatak pokriva dopunsko kojeg plaćaju poslodavci. Što je više zaposlenih, jeftinije je osiguranje, pa su samostalni privatnici u problemima. I umirovljenici sami plaćaju dopunsko, ali je problem doći na red. Well, in Latvia, it's a joke that better you get ill in the very beginning of the year. Liječnici tada dobiju kvote. Koliko za preglede i operacije smiju potrošiti tijekom godine. I onog trena kad ispune kvotu, pacijenti moraju čekati iduću godinu. To see your family doctor, usually it's not a problem. If it's emergency, if you are very ill, every day they have one emergency hour, so you can go straight and see your doctor. If you need some more examination, for example, x-ray or laboratory or something, then sometimes the waiting list is rather long. A najgore je ako trebate operaciju koljena. In Latvia it's 8 years. Najčešće takvu operaciju trebaju umirovljenici i preglede radiologa, pa su prisiljeni platiti privatnika, oko 1500 kuna ili 150 lata. 150 lat is minimum pension what our pensioner gets. So it means all your money you get for per month, you just pay for one examination if you want to have next day, for example. Nazvali smo i Maxi u Belgiju. Živi u Antwerpenu i radi kao novinarka. Ona prati zdravstvo pa sve probleme zna u detalje. You have to pay in advance out of pockets. Zato gotovo 20% Belgijanaca ne ide liječniku kada im je potreban, jer im je preskup. A više od polovice ispitanika je reklo kako zbog troškova liječenja imaju problema s podmirivanjem ostalih računa. Za posjet liječniku plaćaju 150 kuna, 140 im država vrati, ali tek za 3 do 4 tjedna. To je posebno opterećenje za teško bolesne. There is a system that the doctor can directly obtain the money from the insurance so that people in poorness don't have to pay it in advance. But there are a lot of poor people that are not in that system because you have to ask for it, you have to go to your doctor and say, I'm poor, I cannot afford it. So that is quite a problem. It's not really general used.
because they are ashamed, because they don't want to say that they are poor. Ni Belgija, ni srećom Latvija nisu naš uzor kad je u pitanju zdravstveni sustav, već Danska. Njihov zdravstveni sustav je isti već 40 godina. Svi su osigurani, a od plaće za osiguranje izdvajaju 8%. Ako je lista čekanja za zahvat ili pregled koji im treba duže od mjesec dana, mogu besplatno otići privatniku. To je dakle naš uzor. Vi ste mladi, ali kad dođete u 50. i 60. vidjet ćete što znači zdravlje. Prodali smo sve što smo mogli prodati, što je u biti vrijedno za prodati. Od traktora, mehanizacije, ne znam, svih pomoćnih alata i sredstava. Već kažem, uglavnom su se sve. Bilo mi najteže kad su morali zlatninu prodati iz kuće. Evo to. Pa zato što su to uglavnom pokloni djeci koji su bili pri krštenju i pričesti. Pomagalo za kupanje 7.880 kuna. Toaletni stolac koji bi joj trebao je 10.800. Ovi ljudi nisu tužni. Oni su ljutiti, razočarani, imaju osjećaj da su napušteni i umorni su od borbe. Da je zdravlje najbitnije, to svi znamo. Ali da je potpora zdravstvenog sustava u danima bolesti odmah na drugom mjestu, to i predobro znaju u ove obitelji. Veliki iznos. Ja nisam još danas povukla crtu, ali veliki. Nekako, zašto nisam? Zato što imam utjecaj da će to dijete kad čuje reći da je to on kriv. Jer on u biti stalno sebi krivi da je nas unazadio kao dječak koji je prošao to. Sve tablete koje Berislav pije sami plaćaju. Kažu više od 1000 kuna na mjesec. Česti su i odlasci u Zagreb. Za put iz Nove Gradiške primjerice HZZO isplati najjeftiniju kartu. Za dijete jednog roditelja ukupno 215 kuna. Ali za isto putovanje automobilom, kakvo dijete treba kad se liječi od leukemije, treba izdvojiti gotovo dvostruko, 420 kuna. Ona padne joj glava. Ne može držati dugo glavu, tako da... Stalno ju morate popravljati, znači da je u pravilnom nekakvom položaju. Zdravstveni sustav ne zanima kako će oni kupiti ta kolica. Ne zanima ih kako je njezini roditelji kupaju, niti kako će to raditi kada ona bude teža, a majka starija. Kuću ne mogu prodati jer nisu vlasnici. Kada preraste ovu autosjedalicu, Frankini će opet smišljati 15.000 kuna za novu. Mi ne bi mogli uopće funkcionirati bez te pomoći drugih ljudi. Očito skrb za sve funkcionira na papiru, ali u stvarnosti i ne baš. Osim toga, neracionalno se troši. Neodgovorno upravlja ustanovama. Često neopravdano plaćaju skupi lijekovi. To nisu naše ocjene, već zaključci iz Nacionalne strategije zdravstva. Tako je i nastao dug od 5 milijardi kuna. A proračun znamo pune radnici, a njih je sve manje. Iz proračuna se osiguravaju umirovljenici, a to se srećom neće mijenjati. Ali stanovništvo je sve starije, pa je umirovljenika sve više. I sada opet najavljuju, možda ćemo plaćati još i više. Na to bismo čak i pristali, rado, kada bismo znali da će novac otići u prave ruke. Ali dosadašnje iskustvo nam ne ulijeva povjerenje. Program mjere zdravstvene zaštite koje se planira će dati veća prava pacijentima. Radno aktivno stanovništvo će imati veća prava po pitanju preventivnih pregleda, a ugrožene skupine i socijalno ugrožene skupine će imati i pravodobnije i veće prava na zdravstvenu zaštitu. Jedna od dobrih stvari koju su nam najavili je inzistiranje na prevenciji. Za nju sada izdvajamo primjerice 6 puta manje nego Slovenci, a ako bolest ne spriječimo, to znači da stvaramo veće minuse u budućnosti. I u situaciji kada država i sama priznaje da nema nadzor nad troškovima u zdravstvu, s razlogom očekujemo da ćemo početkom godine sva nagađanja oko poskupljenja tako i nastaviti zvati. Tek nagađanja. Porast nasilja u Kutini. Građani bijesne na institucije. Prihvatilište za azilante postalo je problem. Napadaju djevojke. To smo vam ispričali prije 3 tjedna, a onda je ministar obećao rješenje problema. Realizirati svega onoga što zapravo moći građana. Palestina, zemlja nečlanica UN-a. Tim se povodom pitamo ima li šanse za mir na Bliskom istoku. Što kažu Palestinci, a što Izraelci? We as Jews have a right to live on this land. Ja jesam za mir, a s time da isto garantiram mir da mom narodu i da mu slobodu.